Hvaljeni su se Marija, poštovani dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju More milosrđa. Večeras je s nama jedan mladi svećenik, mladomisnik, povjerenik za mlade Riječke nadbiskupije, koji će nam govoriti malo o svom neobičnom putu prema svećeničkom pozivu, ljubavi prema glazbi, prijateljstvima sa članovima grupe Amoroze i o jednoj temi koja je možda dosta zanimljiva i aktualna, to je crkvenost. Dotaknut ćemo se malo i liturgije i kako zapravo bolje uputiti ljude u slavljenje liturgije i privući ih u to u svaki čin svete mise. Naravno, vi ćete imati prigodu javiti se uživo u ovu emisiju. A evo, želim pozdraviti našeg gosta koji, mislim da mi nijedan gost nije imao tako dobru frizuru kod ti. Ne znam, jesi imao tako mladog gosta? A, ne. Mislim da ne. Mislim da je u tome kvaka. Da. A dobro, opet pratiš trendove, evo. Pa moram. Moramo se približiti mladima. Znači, to je, dakle, zato si izabran za povjerenika za mlade, zato što izgledaš onako moderno. Pa ne bi ja rekao da crkva tako odabire službe. To treba pitati mog nadbiskupa. Da. Dobro, Ivane, evo, ti si zapravo iz Rijeke. Kad si zaređen? Zaređen sam u svibnju ove godine. Dakle, evo, mislim da je točno 5 mjeseci odreženja. Priško. Da, mogu bi na kraju podijeliti svoj mladomisnički blagoslov našim gledateljima. Naravno. Ajmo početi od toga zapravo kako si krenuo putem svećeništva, odnosno što je tome prethodilo i je li to bila jednostavna odluka ili je ipak to bilo malo teže ili kompliciranije? Pa bilo je kompliciranije, da. Pa mislim, to će reći svaki svećenik da kasnije kad se zrediš i kad gledaš, onda vidiš da je taj poziv bio puno ranije nego što ti misliš da je to bilo. Ja osobno sam imao milost da sam odrastao u izrazito dobroj vjerničkoj obitelji gdje smo prakticirali zajedničku molitvu, gdje smo razgovarali o crkvi, o Bogu, gdje je bilo nezamislivo da odemo spavat, a da ne molimo zajedno krunicu i sve one molitve onda koje mama doda nakon te krunice i tako. I vidim da već tu i posela jedna klica mog zvanja. Poslije sam vidio da je to nekako i u mojoj župnoj zajednici počelo rast. I evo, nekako u 8. razredu se pojavila želja u mom srcu da možda čak odem u sjemenište. Da već tu sam počeo malo jasnije promišljati i razmišljati o tome. Već 7. i 8. razred ja mogu reći da sam onako doživio iskustvo živog Boga i u tom iskustvu živog Boga jednostavno to je bilo tako da sam ja samo pričao o Bogu i moja sestra dan danas, ona je vjeroučiteljica inače danas, ali kaže da u to vrijeme nije htjela razgovara sa mnom jer mi bi uvijek rekla neću ja s ovom pričati, ti samo pričaš o onom Isusu. Evo, mene Isus jednostavno fascinirao, bio još kao dijete, imao sam 12 godina i bio sam fasciniran Isusom. I u cijeloj toj našoj ulici gdje smo živjeli je bilo tako dosta obitelji koji su bile vjerničke. Onda mi djeca kad bi se igrali vani na kraju igre, kad idemo doma, napravili smo jednu kapelu u šumi i onda bi otišli se sva djeca tamo pomoliti za kraj kao do sutra. Mi smo bili normalni. Tako da. Ovo još nisam čuo ovaj prezat. Da. Evangelizirali smo tamo cijelu ulicu. Kažem, ko klinci, imali smo 12 godina i to je svaki dan bi išli na misu, sva djeca zajedno i tako. Ljudi inače to znaju čuti da se to događa po Slavoniji, po tako nekim možda mjestima gdje je tradicijski da ljudi žive aktivno svoju vjeru, ali evo, imaju Rijeci toga. I onda je došla nekako srednja škola. Odlučio sam ipak upisati medicinsku školu. Volio sam sve što se tiče medicine. Završio sam za sanitarnog tehničara. I kroz to vrijeme sam bio u jednoj zajednici mladih. Ali evo, kao i svaki srednjoškolac, nekako u tom trenutku se je dogodilo to jedno možda odmicanje od života crkve. Ne u smislu da sam ja prestao ići na misu, da sam prestao sudjelovati na sakramentima, nego više, evo, to su bile nekakve moji unutarnji bjegovi, mogli bi tako reći. I pred kraj srednje škole nekako sam ponovno počeo ići svaki dan na misu i tu se ponovno počelo tako rađati
u meni jedan osjećaj zvanja i čak mogu reći da se sjećam tog dana, tog trenutka kad sam osjetio da me Bog zove. To je bilo uvijek prije i ja sam stvarno znao unutar sebe da ja imam nešto što drugi, što moji prijatelji nemaju. Mi smo razgovarali o tome, ja sam njih znao pitati da li vi imate, ne znam, ono, potrebu da sve pustite, da odete, ono, da budete samo s Isusom. Da, svi, ali svi žele obitelj. I ja sam se mogao zamisliti kao otac, kao obiteljski čovjek, ali u meni ja sam osjetio nešto što ja nisam znao drugima opisati. I jedno jutro sam se probudio, bilo je ljeto, i probudio sam se s jednom mišlju koja je mene konstantno okupirala, a ta misao je bila koja je tajna križa. I ja sam tad bio treći srednje, mislim, znači imao sam 16-17 godina. I to je, cijeli dan sam, ja nisam mogu izbaciti to pitanje iz glave, koja je tajna križa i koja je tajna križa i dobro, ok, tajna križa. I taj dan sam došao na svetu misu i u tom periodu sam nekako običavao ići svaki dan na trsat u svetište na misu i onda bi tamo bio tako 2 sata prije mise, isto nisam bio normalan, 2 sata prije mise bi tamo molio, onda još 2 sata nakon mise fratri su jedni čekali da zaključaju crkvu. I dok sam molio tako prije mise, baš pred tim križem na trsatu, mi se vratilo to pitanje i u to vrijeme sam bio u duhovnim vježbama Svetog Ignacija i ušao sam u razmatranje, razmatrao sam tu tajnu križa i tad sam doživio jedno iskustvo neizmjerne Božje ljubavi za mene. I to je bilo toliko snažno da sam ja mislio da moje tijelo to jednostavno neće moći više izdržati. Mislim da sam čak u trenutku prestao i disati koliko je ta ljubav s križa meni bila jasna. I ono što sam ja u tom trenutku dobio kao milost je bilo da sam jednostavno razumio šta znači crkva. Do tad ja nisam znao šta je crkva. Ja sam mislio da je crkva hijerarhija, da je to Vatikan i tako dalje. A u tom trenutku sam shvatio, odnosno ne znam, nekako je to bilo nekakvom livenom spoznaju, ne znam to opisati, da sam ja shvatio da je zapravo svaka duša zaručnica Kristova. I samim činom krštenja zapravo mi ulazimo u crkvu i kao crkva mi smo zaručnica Kristova. Ja sam znao da je moja duša, koliko god je meni kao muškarcu to nepojmljivo, je zaručnica Kristova. Ali sam osjetio onda i korak dublje od toga, da ne samo da je moja duša zaručnica Kristova, nego da me Bog poziva da živim to zaručništvo. I da pustim sve i da idem za njim, da živim kao Bogu posvećena osoba. Meni je to bilo u tom trenutku toliko savršeno jasno. Meni nije trebala nikakva nekako ni potvrda. Koliko si imao tad godina? 16-17 godina, tako nešto. I onda, evo, ja sam nekako onda počeo aktivno promišljati još više o tome. Počeo sam još više moliti, još više čitati, još više razgovarati sa svećenicima. I onda sam nekako, budući se to samo događalo kod fratara, onda sam htio ući kod fratara i biti fratar. Jednostavno, i taj život Svetog Franje me privlačio, jer sam u njemu mogao naći jedan taj zanos koji sam ja u tom trenutku osjetio. Ali ono, kako je nekako približavalo se ta matura, sam shvatio da je moja odluka još uvijek nezrela i da je još uvijek to na jednoj emocionalnoj razini, da možda nije ipak pametno da u tom trenutku uđem u samostan. Iako sam već ono nekako, mislim da sam čak i razgovor obavio sa poglavarima s kojima sam trebao, ali sam odlučio da je možda to ipak nije dobro, jer sam još uvijek imao nekakva pitanja koja nisam rješavao. Možda moj problem bio što sam jako puno slušao druge ljude i očekivao da će mi drugi ljudi davati odgovor i konstantno sam tražio nekakve potvrde i konstantno sam ja htio biti siguran u tu odluku i da je to stvarno tako i da me Gospodin stvarno zove. Ali tad su mi ljudi znali reći, Ivane, nikad nećeš biti siguran. Nijedan čovjek nije 100% siguran. I ljudi kad idu u brak, nećeš biti 100% siguran da je to 100% tvoja životna suputnica. Tako isto za poziv. Ne možeš biti 100% siguran. Moraš se baciti i vjerovati. A meni kao control freaku to jednostavno nije odgovaralo. Da ja se samo bacim i da ne mogu biti siguran. I tu se onako rodio jedan strah u mom srcu i odlučio sam da ipak ništa od toga. I došlo je vrijeme za upisati fakultet. Nekako mi je bilo prirodno da nastavim s medicinom.
da upišem opću medicinu, jer sam nekako se vidio da ću specijalizirati mikrobiologiju, da ću raditi na nastavnu za javno zdravstvo. Meni je to sve bilo savršeno jasno kako će moj život izgledat, bit ću dobar vjernik u to vrijeme i tako dalje. Imao sam već i neke planove kako šta ću i tako dalje. I ja ne znam, jedan dan sam došao, odjavio sam sve na onom studomatu, ne na studomatu, nego na postani student i stavio sam teologiju. I zapravo danas znam zašto. Tad nisam znao, upisao sam teologiju i to je onda bilo skroz sve drugačije od onoga što sam do tad radio na... Dobro, prosti, ali kako to nisi znao zašto? Mislim, ne možeš to samo tako... Pa nisam znao zašto, jer ne znam, meni je nekako bilo logično da ću ići na medicinu. Jedan dan sam shvatio da ja želim ići nešto skroz drugačije. To je za mene bila nepromišljena odluka. Znači, za mene koji moram sve, sve, zato kažem, nisam znao zašto. Meni je to bilo u tom trenutku čudno. Zašto sam ja došao u jednom trenutku i napravio nešto što ja ne bi. Ja uvijek dobro promislim. To je tad bi dobro promislio. Sad sam se naučio da se moraš pustiti. I onda sam upisao teologiju i pre dvije godine sam htio odustati jer mi je to bilo strašno. Nakon... filozofija. Da, ono, filozofija, katastrofa. Tamo u medicinskoj školi mi je uvijek bilo, ono, imaš bolest, imaš liječenje i ono, sve nešto pipljivo konkretno. Mene profesor iz filozofije pita, Ivane, evo, zamisli konja sa tri glave, pet nogu, dva repa, da li to egzistira? Normalno da ne egzistira. I kaže meni, ne kolega, da li ste egzistenciju u svom umu? Pa ja gledam, pa što ovaj priča? Meni je to bilo strašno. A onda kako je nekako odmisalo vrijeme i na tom fakultetu, nekako sam zavolio to. I bio sam jako dobar student na faksu. U to vrijeme sam i radio. Isto, evo, bio sam aktivan u jednoj molitvenoj zajednici. Imao sam curu, imao sam djevojku, jednu prekrasnu djevojku. Ne znam, jednostavno, to je bila ženska verzija mene. Evo, jednostavno, ne znam to drugačije opisati. I nekako je meni bilo logično da idem prema braku, pogotovo što sam ja nekako jako bježao od tog poziva i svaki put kad bi se pitanje zvanja, a puno puta je pitanje zvanja znalo isplivati van, ja bih se samo nekako potisnuo, zatvorio to i nema uopće razmišljanja o tome i samo bi tražio zapravo odgovor zašto ja nisam za to, zašto nije dobro da ja budem svećenik. I kad god bi mi možda došla jedna misao zašto bi stvarno bilo dobro da budem svećenik, ja bi to brzo ono ne i to je to. I nekako, kažem, imao sam jako dobru djevojku i moje srce, jednostavno ja sam vidio da moje srce čezne još više za Bogom. Da to ja u tome jednostavno ne pronalazim ono duboko ispunjenje koje sam ja osjetio onaj put pod križem. I nekako je taj trenutak koji se dogodio bio toliko presudan u mom životu da sam uvijek mogao onda kasnije znat kad bi nakon toga imao nekakve i napasti možda da odeš od crkve. Znao sam si ono reći, pa ja sam mlada osoba, šta ja radim, ono, vrijeme izlazaka, pijančevanja i tako dalje. Ali uz takvo jedno iskustvo meni to sve bilo jednostavno praznina. I onda sam, što sam nekako više i dublje bio u vezi, kako je to išlo prema kraju faksa, nekako mi je bilo logično da ću, ne znam, da ću ići prema braku. I a koliko ste dugo bili zajedno? Mi smo inače bili 10 godina prvo najbolji prijatelji. Uh-huh. I onda se iz tog prijateljstva rodila zaljubljenost i mislim da nekako da je to aktivno bilo godinu dana, godinu i pol. Ali to je nama bilo nekako dovoljno. Nismo mi, šta ja znam, kad nekog znaš 10 godina, svaki pokret lica, ono, ne mora ti niko ništa objašnjavati. I onda sam bio u Rimu, na grobu Svetog Pavla i tad sam shvatio da se ja moram suočiti sa svojim pozivom. I mislim da sam taj prvi put nakon 5 godina rekao ono, evo, gospodine, ja te molim samo da budem gorljiv u navještanju evanđelja. Iako ti želiš da ja budem svećenik, ja ću ti se odazvat. Ono, ne želim ti više govoriti ne. I ono se dogodilo nešto što meni dosta ovako bilo znakovito. U tom trenutku su tamo oko groba Svetog Pavla ljudi na hrvatskom počeli moliti zdravo kraljice, s tim da ja sam išao u privatnom aranžmanu, išle nas nekoliko s faksa.
I onda sam vidio da je to grupa hodočasnika i onda sam razmišljao, čovječe, ovi Hrvati, pa čovječe, ono, svi moli u tišini mora, oni zdravo, kraljice na glas i nema. I u tom trenutku sam se sjetio jednog svećenika kojeg sam jednom slučajno vidio kod Patra Zvijezdana još. Znači, on je bio u koncelebraciji, iza je negdje stajao. I on je, meni ta slika jednostavno prošla kroz glavu tog svećenika, nisam znao ni zašto. Ja sam se pomolio za njega, sam mislio, ono, možda gospodin želi da se za njega pomolim, ko zna di je, može u nekoj krizi. I ja sam odlučio da neću ući na ulaz gdje sam ušao, nego ću izaći na stražni izlaz, isto ne znam zašto. I na kraju je, pored tih vrata, stajao taj svećenik. I ja sam stao ispred njega, bio sam prvo stvar u šoku. I ušao sam nekako u priču s njim i on me pitao da šta studiram. Ja sam rekao teologiju i onda je on rekao, znači ti ćeš biti svećenik. I ja mu govorim ne, on me to bilo ne. I me govori, da, ti ćeš biti svećenik. Ja govorim njemu, ne, neću ja biti svećenik. I sad njemu objašnjavam tako i rekao sam mu, evo ako mene gospodin pozove, ja ću se odazvat. I on me onako pogledao s jednim prodornim pogledom i rekao mi, Ivane, tebe gospodin već pozvao. Samo tebi tvoji strahovi to ne daju. I točno mi je rekao onako par strahova koje sam ja stvarno imao. I potapšao me po ramenu i rekao mi, vidimo se kad budeš svećenik. I ono što meni u tom trenutku, mene nije fasciniralo ni to što je on meni rekao. Nije ništa to mene toliko okupiralo. Odrastao sam u karizmatskom pokretu, pa mi je to nekako i normalno i nekako sam i bježao više od tih spoznaja i proroštava, jer više nisam ni znao da li mene Bog zove zato što ja to stvarno osjećam ili mi to drugi govore i nisam volio to. I ono što je meni zapravo bila najveća potvrda njegove autentičnosti je što sam imao isti osjećaj mira kojeg sam osjetio onda pod križem. Znači, to je bio isti osjećaj. Ja sam izašao iz crkve i ta cura s kojom sam bio pogledala i rekla, ajme, ne, ti ćeš biti svećenik. I onda je nekako... Što si toliko drugačije lice imao nakon toga? Pa ne znam, mislim da se više radilo o nekakvom miru. Onako, ja sam baš u tom trenutku dobio mir, tad sam počeo nekako razmišljati o tome da nije u redu da ja sa jednim takvim pitanjem koje nisam riješio uđem u brak. Ni prema toj curi, ali ni prema bilo kojoj drugoj ženi s kojom bi ja eventualno sklopio brak. Jer moj problem bio, neki dečki, ono kad smo poslije razgovarali u bogoslovi, neko se nije mogao uopće zamisliti kao obiteljski čovjek, kao otac, pa mu je bilo logično da bude svećenik. A meni je bilo, nekako imao sam dojam da je meni gospodin ponudi oboje i da ja izaberem. Ja sam se mogao zamisliti kao otac i kao muž i kao obiteljski čovjek, a isto tako sam se mogao zamisliti kao svećenik. Moj je veći problem bio što sam ja izidealizirao bračni život. Meni je slika bračnog života bila, ja ulazim, dolazim s posla, djeca me dočekuju na vratima, žena kuha, i ona je tamo ide na posao, pa ću ja preuzeti djecu, pa ovo, pa ću... Evo, meni to nekako sve bila izidealizirana slika. Kad bi razmišljao o svećeništvu, bi razmišljao da ja na polnoći držim misu, onda svi idu doma, ja ostajem sam, otvaram vrata, vlaga, nema bora. Ono, totalno sam uništio, a ovo sam skroz izidealizirao. I onda sam počeo tako razmišljati o tome. I onda sam shvatio da jednostavno ne mogu tako i da to predugo kod mene traje. Znači, moje promišljanje i molitva za to je trajala 10 godina i onda sam rekao da idem probat. Ono što sam uvijek govorio da sigurno neću nikad biti dijecezanski svećenik i da nikad neću otići u bogosloviju u Rijeci, da me to apsolutno ne zanima. Na kraju sam poslao dijecezanski bogoslov Riječke bogoslovije. Tako da... I onda je jednostavno išao taj put na način da ja sam zaista bio u bogosloviji i dugo je trajala možda i moje prihvaćanje poziva i zvanja da me gospodin u istinu zove. I tako da to traje, to nije nešto ono ti ideš u bogosloviju i to se sve riješi. Ne, tek onda zapravo počinje borba. I ja sam nekako, i kad sam htio izaći, ili zbog grijeha crkve, ili zbog ovoga, ili zbog onoga. Onda sam jednostavno shvatio da ono što je majka Tereza jednom rekla, budi promjena koju želiš vidjeti. Ako želiš da crkva bude svetija, ti svetije živi. I tako dalje, i tako dalje. Evo. I onda je jednostavno to išlo, teklo. Došlo je đakonsko ređenje.
svećeničko reženje, evo i danas sam ovdje s tobom. I ono što je zanimljivo, s onim svećenikom iz Rima sam se ovo ljeto našao. I istina, vidjeli smo se samo kad sam ja bio svećenik prvi put nakon toga. Evo, bilo bi dobro sad napraviti jednu pauzu, ali nećemo još. Nakon ovog svjedočanstva treba se malo sabrati, treba malo promisliti. Dosta si stvari izrekao koje eto, meni isto tako stvaraju jedna određena pitanja. Jedna od njih je, jesi li zapravo i kada postao uopće siguran da te stvarno Bog zove i obzirom da si rekao da si control freak i imaš potrebu o svemu promisliti i sve negdje dokaze imati da bi uopće u nešto krenuo. Jesi li to dobio ili si ipak morao napraviti taj korak? Pa definitivno vjere. Sam morao napraviti korak vjere. Došao je trenutak zapravo kad sam shvatio da tako u životu, pogotovo u životu s Bogom, ne mogu funkcionirati. Da Bog traži rizik. I kao kršćani stalno hodamo po rubu zapravo. I nikad ne možemo znati. Mislim da je u tome puno puta se ljudi uplaše u hodu s Bogom, jer Bog traži sve. Bog ne traži ni pola, ni ovako, ni onako, niti da mi imamo nekakva svoja očekivanja ili šta mi možemo dobiti. To onda, to je market, to nije odnos s Bogom. Kad sam ja shvatio da odnos s Bogom je to da ja imam povjerenje u njega. I ja sam njemu rekao u jednom trenutku, Gospodine, ako ti želiš da ja budem tvoj svećenik, ti daj da ja budem tvoj svećenik. Ako to nije tvoja volja, ako znaš da neću biti sveti dobar svećenik, ja te molim da sad već spriječiš to moje ređenje, da se to uopće, ono, da izađem iz bogoslovije. I imao sam jednu situaciju koja je za mene bila osobno jako, jako stresna. Kroz taj put u bogosloviji i ja sam tad u tom trenutku zapravo stao na loptu. I počeo sam jako molit, baš jako, i počeo sam jako puno razmatrati, čitati Božju riječ. I kroz to sve sam radio jednu povijest svog zvanja, da vidim kako je to zapravo uopće teklo i u svemu tome sam mogu prepoznati Božji prst. Ali ono što je meni bilo od presudne važnosti je sud crkve zapravo. Odnosno sud mojih poglavara koji su me pratili kroz moju bogosloviju, sud moga nadbiskupa. I evo, ako oni zaista, koji imaju iskustva u tome, prepoznaju meni to zvanje, ako ga ja osobno vidim i ako oni prepoznaju moje zvanje kao zvanje koje je potrebno crkvi, odnosno još konkretnije Riječkoj crkvi, onda to je to. Ja sam rekao Gospodinu da. I ono što mogu reći da od tog trenutka kad sam rekao zaista da, ono srcem, i kad sam prihvatio taj da, je pao kamen s mene. Jednostavno prodisao sam u tom trenutku. I ono, meni je to ljepota. Ja ne znam šta sutra nosi. Ja ne znam šta nosi godinu dana, dvije godine. I mene često ono znaju, pogotovo nas kao mladomisnike, znaju pitati koja ti je idealna župa, gdje biš najviše volio, šta biš najviše volio raditi. Ja toga nemam. Evo, stvarno, koliko god to zvuči smiješno, nemam. Znam gdje ne bi volio, a znam gdje sigurno ne bi htio. Ali gdje bi htio, ja sam rekao, Gospodine, ono, ako me ti trebaš i tamo gdje ja ne bi volio, šta da ja radim? Ja nisam isto birao da budem povjerenik za mlade. Nekako sam pikirao jednu župu, bio tad i nekako sam se nadao, to bi bilo super, evo, baš bi mi to možda i odgovaralo. I onda me nadbiskup zvao i rekao mi da sam ja novi povjerenik za mlade. Ja sam to prihvatio i isto trebalo mi je vrijeme da to prihvatim. I nekako, pogotovo zato što ja to nisam očekivao, nije da nemam iskustva u tome, pa možda je jasno zašto je crkva, ne znam, u meni prepoznala to da bude novi povjerenik. Ja sam, inače, prije toga bio sam u zajednici jedno i 12 godina, tamo sam vodio posebne susrete za mlade, bio sam u pastoralu mladih, kao bogoslov sam bio u pastoralu mladih na praksi, tako da sam bio jako aktivan u tom pastoralu. Ali jednostavno meni to bio isto nekakav šok, ne znam, i trebalo je vrijeme, ono sam shvatio. To je kao da je polje za žetvu spremno, a ja gledam druga polja i ne prihvaćam onu motiku koju mi Gospodin dao. Nisam došao biti svećenik da sebi ugodim, nego da okopavam ona polja gdje me Gospodin treba. To si lijepo rekao. Evo, baš ta spremnost i poslušnost na neki način koja možda nekad i nedostaje da u crkvi. Moram te to pitati, jesu li tvoji roditelji bili sretni i zadovoljni kad se odlučio za svećeništvo ili je tu ipak bilo malo problema?
Pa ja bih rekao da njima trebalo vremena da to prihvate. Na početku nije, ja vjerujem da kao nijednom roditelju nije to baš, ono, sin je, ja sam jedinac sin, imam sestru, ali to je, moji su ti Slavonci, znaš, i onda mi babi nismo smjeli ni reći da sam ja otišao, jer ono, ko će nastaviti prezim, ali šalu na stranu, ono, nije im baš bilo, mislim da nisu to obje ručke prihvatili i da je bilo potrebno vrijeme za to. Kasnije, evo, danas su meni moji roditelji najveća podrška i oni su ljudi koji najviše razumiju moj poziv i koji su najsretniji zbog mog poziva. Ali je trebalo, kao što je meni trebalo da moje zvanje sazrije u mom srcu, tako je trebalo vrijeme da moje zvanje sazrije u njihovom srcu. Sigurno nije lako pustiti sina. Moji su kao vjernici znali vrlo dobro što znači svećenik. Da svećenik ne pripada više svojoj obitelji, nego pripada crkvi. I da oni ne mogu više doći do mene kad god oni žele i da me ne mogu nazvat kad god me žele. I oni to savršeno razumiju. Evo, ja uvijek nekako s njima imam dogovor da ću ja njih nazvat kad stignem, kad mogu. Tako da, evo, baš zbog toga što su oni znali šta znači svećenik, mislim da zbog toga, kao svaki roditelj te boli kad znaš da ti do svog djeteta više ne možeš doći samo tako. Evo, onda je to sazrilo u njihovom srcu i sad su mi najveća podrška. Da, lijepo. Rekao si, imaš sestru, jel? Imaš sestru. Još braće sa stara. Samo sestru. Samo sestru. Ona je udana, ili? Je, udana. Vjeroučiteljica, inače. Vjeroučiteljica. Zajedno smo studirali. Da. Spomenuo si malo prije. Kako sad sebe doživljavaš kao mladomisnika? Jesi li osjetio nekakve posebne milosti nakon što si primio sakrament Svetog reda? Je li ti u tom trenutku, ne znam, se nešto promijenilo u životu ili si i dalje isti? Jesi li imao veliku tremu, predređenje? Da. Ovo je dosta pitanje. Da. Krenut ću zapravo od kraja. Predžakonsko ređenje, mogu stvarno reći da mi je to bio jedan milosni period i milosni period i kao dok sam bio džakon, a onda prije svećeničkog ređenja to je zapravo, to su bile takve napasti. Evo, ja ne znam to drugačije nazvat osim napasti. Jednostavno, u tom trenutku se sve srušilo na mene. I toliko je tu bilo pitanja u jednom trenutku u glavi, strahova, misli, koje jednostavno vidiš da nisu tvoje. I nisam ništa drugo mogao nego vjerovat. Puno ljudi je molilo bilo u tim trenucima za mene i ono, mogu reći da zapravo, ja danas sam ovdje kao svećenik sigurno zbog molitve drugih ljudi. Da li se nešto u meni promijenilo po Svetom redu? Pa sigurno da je. Ali nije to nekakva promjena koja se događa na ne znam ja kakvoj razini, nego na razini srca. To je, sjećam se na ređenju, trenutak kad su nam štolu stavljali oko vrata, je bio nekakav trenutak koji je mene jednostavno, ne znam, toliko šokirao, ali pozitivno šokirao iznutra. Ja to ne znam riječima opisati. Evo, jednostavno sam osjetio u tom smislu jednu promjenu. Ja sam sad svećenik, ja sam sad pastir. I ta promjena koja se događala na razini srca i ta jedna zapravo odgovornost koju sad imaš prema crkvi prije svega i prema dušama kojima si poslan, da ti tu nisi i to tvoje svećeništvo nije za tebe, nego je za druge. I da što ja pokušavam u ona svoja četiri zida svetije živjeti, da će to baštiniti cijela crkva, ne samo ja. Tako da mislim da u tom smislu je sigurno Gospodin udijeli jednu zrelost u takvom jednom vrsti razmišljanja. Evo. Je li ti se srce smirilo onda kad si se zaredio? Pa je. Mislim, meni je srce kroz cijelu tu oluju bilo mirno zapravo. Ono, ja sam znao da je to nešto kroz što ja zapravo samo trebam proći, da je to normalno. I Bogu hvala da su nas i poglavari upozorili na to i upozoravili su nas konstantno tijekom formacije. Uvijek su nam govorili da, kao vidjet ćete, kad dođe ređenje, doće trenutak kada ćete imati napasti i htjet ćete izaći i svašta će vam padat na pamet. Ono, samo ostanite mirni. Sjećam se dana kad sam ušao u bogosloviju, odnosno kad sam išao na razgovor za bogosloviju. Onda tadašnji rektor, sad je generalni vikar Mario Tomljanović,
onda mi je rekao jednu jako, jako dobar savjet. Rekao mi je, molim te, samo nemoj donositi nikakve odluke kad budeš u krizama i kad budeš u valovima i u olujama. Kad se sve smiri, onda donesi odluku kakvu god hoćeš. I nekako to me onda vodilo i do tog trenutka bilo. Ono, znao sam, sad je oluja, sad nema razmišljanja. Sad odradi to, a Gospodin neka vodi. Kad se oluja smirila, ja sam i dalje imao isti mir u srcu i znao sam, to je to, idemo. Evo, sad ćemo mi predahnuti uz jednu pjesmu koju si ti zapravo otpjevao skupa sa Amorozama, Duh posinstva, ako se ne varam. Pa evo, dragi gledatelji, pogledajte i poslušajte. Dragi gledatelji, dobrodošli natrag u emisiju More milosrđa. S nama je večeras velečasni Ivan Seletković iz Rijeke, koji nam je posvjedočio o tome kako je zapravo doživio poziv za svećenika. A sada ćemo malo nastaviti u jednom drugom dijelu njegovog života, to je glazba. Ovu pjesmu koju ste slušali je upravo u glazbi napisao tekst moj večerašnji gost, velečasni Ivan. Pa evo, Ivane, kako je došla inspiracija za tu pjesmu? Ova pjesma je nastala na jednoj molitvi, na jednom molitvenom timu. Ne znam koje je to točno godine bilo. U Međugorju je bio onaj veliki susret koji je obnova u Duhu Svetom organizira. I to je tamo nekako bilo u Vazmenom tjednu, u Vazmenoj osmini. I dosta je onako uvijek se proglašavalo to da je Isus živ. I mi je to onako bilo zanimljivo promišljati o tome da je Isus živ u svim dijelovima našeg života. Da se to ne radi samo ono da je Isus živ na nekakvom karizmatskom susretu ili na nekakvoj duhovnoj obnovi. A šta je onda kad ja dođem doma, šta je u tim nekakvim trenucima. I onda smo na tom molitvenom timu uvijek smo običavali molitvu uz glazbu. I onda smo tako ono zapravo bili u jednom razmatranju i upravo u tom razmatranju smo razmatrali to da je Isus živ u svakom dijelu našeg života. I tamo gdje ne želimo pogledat, i tamo gdje se bojimo pogledat, i tamo gdje su praznine i gdje su strahovi, ali isto tamo gdje je i grijeh i gdje je dobro i tako dalje. I onda tad je, ja imam običaj tako da kad sviram, kad volim slanje, onda mi tako znaju doći nekakve melodije, nekakve riječi koje pomažu u toj molitvi. I tad je nastao refren pjesme. I mi smo onda počeli taj refren često tako pijat, bio nam je zanimljiv, ja sam ga odmah snimio sa strane. Ono, inače pišem pjesme, onda znam da kad tako nešto dobro što bi se moglo, onda moraš imati diktafon pored sebe i brzo to jer će otiće. I ništa, i onda sam nekako toga htio napraviti pjesmu i napravio sam jednu pjesmu. Pjevali smo je sa slanjeničkim timom, ali nije to meni sjedalo u srce. I jedan dan sam došao sa faksa, tad sam još bio, nisam bio ni bogos, bio sam laik. I sjeo sam za klavir doma i počeo sam samo jednostavno tu, to je poslanica Galačanima, 5. poglavlje. Počeo sam to samo svirat i vidio sam da skroz odgovara. I onda poslije sam vidio da odgovara i tematika i nekog sam to skombinirao. I eto, tako je nastao Duh posinstva. Pa prekrasno, evo, to je isto jedna od tema koju sam i obrađivao u svojoj emisiji, a mislim da nije dovoljno možda naglasiti koliko je zapravo bitno posvijestiti da smo primili taj Duh posinstva i da smo sinovi i kćeri Božje. Sad ćemo pustiti naše drage gledatelje da se smiju javiti u emisiju. Možete nazvati broj telefona koji će pisati na vašem ekranu, 01 pozivni za Zagreb, 788-595. A mi nastavljamo u smjeru da te pitam, koliko si zapravo pjesama napisao do sad? Ne znam. Ne znaš? Ne. Kako to? Ne znam, evo, stvarno. Pa mislim da je... A kad si počeo pisati pjesme? U prvom srednje. U prvom srednje. Prvi srednje sam bio i tad sam napisao prvu pjesmu. I napisao sam tu pjesmu isto, bio sam dio jednog slavljenja i došla mi je ideja i otrčao sam jednostavno samo da uzmem da to negdje tako zabilježim da imam. I tad smo ono ko klinci tih 14 godina, nas par iz medicinske škole smo uz našu vjeroučiteljicu Ines Turković
se prijavili na jedan festival, pa smo izvodili čak tu pjesmu i tako. I to je zapravo samo krenulo. Od početka sam, kako sam bio u toj službi slavljenja, onda sam uvijek pisao taj worship, te slavljeničke pjesme ovakvog tipa koje su molitvene, koje pomažu u molitvi. Pa ne znam, puno sam ih napisao, pa sigurno preko jedno 30-40, tako da. Ali ono, moj problem što nisam to nigdje stavio i onda tu i tamo se nekad sjeti neke pjesme, pa je onda brzo odsviram da si mogu snimiti. Jer kroz sve ove godine dosta je toga bilo. U kojoj si ti zapravo karizmatskoj zajednici? Smiješ reći. Ja nisam u karizmatskoj zajednici. Bio. Bio sam. Nije to bila karizmatska zajednica, to je bila slavljenička zajednica. Kris Kralj u Rijeci. Evo, tamo sam bio od svog prvog srednje, pa malo jedno godinu dana prije ulaska u bogosloviju sam izašao. I zajednicu osjetio sam jednostavno da sam dao tamo što sam imao dati, da me gospodin treba dalje. Ono što je bilo super, što sam zapravo ta zajednica me odgojila, ti boritelji su me odgojili u duhovnom smislu. Imali smo izvrsnog duhovnika zajednice koji je bio Isusovac i nekako mislim da zato volim takvu Isusovačku duhovnost i da sam kroz tu Isusovačku duhovnost jako puno primio. I općenito kroz njihov način rada mi je nekako sad drago da sad kad ja sam u službi pastira, jako puno mogu toga upravo primijeniti onoga što sam naučio tamo. Jer su nas jako dobro odgajali, imali smo jako dobre formacije, posebno mi koji smo možda bili voditelji nekakvih timova ili voditelji slavljenja, nekako mi smo uvijek bili onako pod njihovom formacijom koja je uvijek išla u crkvenom smjeru, uvijek je išla u smjeru autoriteta crkve, biskupijskog ordinarija, dokumenata crkve i tako dalje. I jednostavno me to onako formiralo onda u takvu osobu i u takvu duhovnost. Ali da, bili smo kao zajednica i otvoreni i karizmama, iako nismo bili striktno karizmatska zajednica koja je bila u obnovi u duhu. Bili smo otvoreni jednostavno tome. Evo imamo jedan poziv pa ćemo ga primiti. Hvala Isuse Marija, tko je s nama? Hvala Isuse Marija, Marija Stagna je ovdje. Pozdrav Marija. Ja imam jedno jako lijepo svjedočenje. Uh-huh. Ja sam prošla dosta tih operacija, ni više ni manje nego 17. Tri karcinoma, majka sam četvora djece, usasana udovica nažalost. Imala sam ovo zadnje trpljenje jako veliko, ali sam sve sam predala Bogu. Jednostavno sam rekla, Isuse moj, neka se vrši tvoja volja i ja ću ići tvojim putem koji mi ti pokazuješ. Imala sam jako, jako veliku vjeru, mislila sam da neću moći hodati više. I još sam operirala zdjelicu, jako malo mi je ostalo tih kostiju na zdjelici. Međutim, 6 mjeseci nakon mirovanja, ja sam prohodala na hodalici. I onda sam polako počela bez hodalice. I stalno sam rekla, Bože moj dragi, ne bojim se ničega, ne bojim se smrti, ne bojim se ničega. Budi uz mene, ti si moj spasitelj. I još bi nešto rekla, sve sam te svoje muke predala Bogu zbog svojih nekakvih problema u obitelji. I rekla sam, Bože moj, ovo moje trpljenje stavljam pred tvoje noge. Ako možeš pomoći da se nešto promijeni, ti po meni još gazi. Ja sam spremna primiti te. Tako da vjernik sam i vjerujem da mi je samo dragi Bog pomogao da sam se digla, da sam ustala i da sam još tu. Da. Evo, hvala vam gospođo Marija na vašem svjedočanstvu. Imamo još jedan poziv kojeg ćemo ubrzo primiti u eter. Samo kratko, zadržat ćemo se na ovome. Dakle, koja je zapravo mogućnost evo, i ovog, recimo, molitve, zajedničke molitve za ozdravljenje i koliko zapravo može ona biti efektivna, da tako kažem, upravo u fizičkim bolestima, odnosno rješavanju fizičkih tegoba? Pa sigurno da može biti efektivna. Mi kao kršćani vjerujemo da je Isus živ
I to znači da Isus nije nimalo drugačiji nego kao što je bio kad je prije 2000 godina hodao ovom zemljom. I danas imamo siročanstva, ljudi koji ozdravljaju. To nije možda danas redoviti način Božjeg djelovanja, da se to konstantno događa, iako imamo i takva svjedočanstva. Ono što je meni palo na pamet dok je gospođa svjedočila, da mi možda ponekad padamo u opasnost puno govoriti samo o ozdravljenjima i samo tražiti ozdravljenja, a zanemarujemo i teologiju patnje i teologiju križa. I padamo onda u dvije opasnosti. Ili samo prenaglasiti tu teologiju križa, teologiju patnje, kao da je to jedino bitno. I onda ljudi nekako na sebe preuzimaju križeve koji im uopće nisu dani, ulaze u borbe koje im uopće nisu dane. I ne vjeruju zapravo da ih Bog zaista želi ozdraviti. A druga krajnost je da uđemo u to da negiramo patnju i križ kao sredstvo po kojem nas Gospodin pročišćava. Sigurno da križ i patnju Bog ne šalje, on ju dopušta. Ali to nas pročišćava iznutra i posvećuje. I ne možemo samo govoriti o ozdravljenjima kao da i zanemarivati tu patnju i križ. Mislim da u kršćanstvu ono što treba naći je naći zapravo jednu sredinu, odnosno moliti za ozdravljenje i prihvatiti ozdravljenje koje mi Bog želi dati, ali isto tako znat da i ta patnja i taj križ imaju smisao u mom životu. Ovo što je gospođa izvrsno rekla je da ona upravo tu svoju patnju prikazivala za druge. To je ako čitamo životopise svetaca. Nijedan svetac od patnje nije bježao. Mene je zapravo fasciniralo ovo siročanstvo, jer to je predanje. Mi svi pred presvetim na susretima dižemo ruke, predajem ti se, pjevamo u pjesmama, predajem ti se, evo ti sve, čini sa mnom što želiš. I onda kad dođe bilo kakva mala poteškoća u životu, onda, Bože, šta radiš? A šta si pjevao pred dva dana, brate? Evo, ne znam. Da. Ne, super, vratit ćemo se još na to. Evo mu još jedan poziv. Hvaljeni si Marija, tko je s nama. Hvala mi Isuse Marija. Uvijek je, gospođe, odakle nazovete? Zovem iz Rijeke i samo sam htjela Ivanu čestitat, Antica je iz Rijeke. Pozdrav. Dobro, hvala, Antice. Pozdrav. Evo, dok čekamo drugi poziv, još malo o ovom. Mislim da je tu ta komponenta vjere jako bitna. Ovo što si rekao i što Isus često naglašavao. Da. Vjera je tvoja tolika ili tolika i kad biste imali vjere, vi biste i ozdravili, premještali brda i tako dalje. A čini mi se da se često naglaša, zato sam pitao to pitanje, molite pa ćete ozdraviti. A možda ljudi, kako bi rekao, aparaturu nemaju ispravnu u smislu duhovnog života da bi mogli uopće prihvatiti smisao koji im se nudi kroz patnju u kojoj trenutno jesu. Pa ja mislim da je zapravo tu puno na nama svećenicima, ali i na voditeljima zajednica takve prirode gdje se možda prakticiraju takve molitve, da prije svega pouče narod. Jer mi ne možemo od ljudi očekivati nešto ako ih prethodno ne poučimo. Najlakše je doći, dignuti ruke i moliti za ozdravljenja. Ali ti prethodno nisi poučio taj narod. I ljudi jednostavno ni ne znaju kako primiti možda ozdravljenje, ali isto tako ne znaju kako se suočiti sa svojom bolešću ili sa svojom patnjom u kojoj se trenutno nalaze. Mislim da to je evo nekako prije svega ta katehizacija, poučavanje, a onda molitva. Ono što je meni bilo, što mi se jako sviđa u obnovi u duhu, je u njihovim informacijama uvijek najprije prethodi poučavanje. I sjećam se baš taj put kad je u Međugorju bio Damien Stein, mislim se to tako izgovara, on je prije svega poučio ljude prije nego je počela molitva za ozdravljenje. Prvo je bila pouka o ozdravljenjima, o teologiji patnje, o teologiji križa, o načinu kako probuditi vjeru. On je čak pokazivao tamo nekakva i siročanstva, dao prije da probudi ljudima vjeru u Isusa koji ozdravlja i da ljudi koji možda Gospodin želi ozdraviti da prime to ozdravljenje. Mislim da je ta pouka, katehizacija najbitnija, ono da je to nešto ključno, ma ne samo u molitvama za ozdravljenje, nego u svemu ostalome. Mi ne možemo od vjernika ili krivit vjernik ili krivit svećenik ili krivit ovog ili krivit onog, ako prethodno nismo poučili, ali u ljubavi, u dobroj nakani. Evo, to ja bih istaknuo to kao bitan korak, jer Isus svaki put kad čini čudo evanđelju, on uvijek to povezuje s vjerom. Ili vjerate tvoje, ili vjeruješ li da to mogu učiniti. On konstantno traži vjeru. I puno puta kad čini čuda, čini ih da potakne vjeru u nekome. Odnosno, da ozdravi srce tog čovjeka, da čovjek povjeruje.
I ujedno i poučava, katehizira zapravo narod. Eto, imamo još jedan poziv. Hvala nisi Marija, tko je s nama? Hvala nisi Marija, čujemo li se? Moramo probuditi gledatelja na drugoj strani. Dobro, evo još ćemo pričekati ako se bude gledatelj ili gledateljica javili. U ovom smislu, možemo ipak, evo, javljamo iz režije da smo uspostavili vezu. Hvala nisi Marija. Evo, možete malo stišati vaš TV prijamnik pa ćemo vas bolje čuti u emisiji. Hvala nisi Marija. Uvijek je. A ne znam, neko drugi se ubacio. Ajde, čujemo vas, gospođo. Čujemo vas, gospođo, ne znam. Recite, kako se zovete? Ja se zovem Marija. Marija, dobro. Odakle nas zovete? Ja sam imala jako bolestnog sina. Za koga sam se... Borila sam se godinu dana za njegovo zdravlje. Ali Bog je, uvijek mislim da ga je Bog više volio nego ja. I uzeo mi ga je. Uzeo mi ga je. I ja mislim da se nisam dovoljno molila. Uvijek sama sebe okrivljujem za to da se nisam dovoljno molila. A jeste li možda oprostili Bogu zato što vam je sina uzeo? A ne znam, još se neko javlja na telefon. Ne, to je zbog toga što ste pojačali televizor, pa slušate preko televizora umjesto na slušalicu. Ali dobro, evo, sad ćemo... Ne znam, neko se ubacio. Hvala vam na vašem pozivu. Ja bih htjela... Završit ćemo sada ovaj poziv, pa ćemo pustiti druge gledatelje. Dobro, ovo je isto jedna bitna stvar, kako zapravo doživjeti, proživjeti, evo, taj gubitak prije svega djeteta ili bliske osobe. Vidjeli smo i u evanđeljima da je Isus sam znao i zaplakati kad mu je prijatelj Lazar umro i sažalio se nad onom udovicom kad je sin umro. I uvijek je tu potrebno dati tu utjehu, samo ne znamo uvijek kako. Da, ja mislim da zapravo dat čovjeku utjehu koji pati ne možemo na nikakav drugačiji način nego biti s tim čovjekom. Jer u trenucima bilo kakvog gubitka svaka riječ je suvišna. Mi koliko god čovjeku govorili, pa eto, on je izvršio svoju misiju. Ono, zapravo, to su sve činjenice koje jesu stvarne. Da je neko završio svoju misiju, da je jednostavno gospodin pozvao sebi, da to treba prihvatiti, da je ta osoba tu i tako dalje. To su sve činjenice. Ali ono što čovjeku prije svega treba je blizina. I upravo naša kršćanska blizina. Jer ako smo mi vjernici samo da budemo na misiji da izvršimo nešto, nekakvu formu na van, a upravo ne budemo s ljudima koji su u patnji u tom trenutku. To je isto patnja. Gubitak osobe je jedna od najvećih patnji koju neko proživljava. Ako ja kao kršćanin ne želim biti blizu toj osobi i biti na taj način utjeha prije svega, svojim bitkom i svojim bićem i svojim uhom da poslušam, koliko god će meni nekad, može neki ljudi ponavljati konstantno iste stvari, ali ponekad ljudi imaju potrebu to reći. I to je dobro. Ono što bi ja samo htio se osvrnuti, kaže gospođa da se krivi što nije dovoljno molila. Mislim da je to puno puta velika opasnost okriviti sebe za ili da se ne dogodi ozdravljenje ili da se ne dogodi nešto što smo molili. Ja sam siguran da je gospođa itekako puno molila. I da sigurno njezin sin nije umro zato što ona nije dovoljno molila. Nego jednostavno došao je trenutak kad je on misiju zbog koju je stvoren izvršio i gospodin ga je pozvao sebi.
za ono što je zapravo stvoren. I dogodit će se taj ponovni susret. Ali mislim da nijedna osoba ne bi trebala sebe kriviti. To znamo često vidjeti i zamku kad ne znam, netko moli za ozdravljenja, pa kad neko kaže nisi ozdravio zato što nisi dovoljno vjerovao ili nisi vjerovao pa nisi ozdravio. To je veliki teret koji se stavlja na srce tog čovjeka. Uz to što čovjek bude razočaran zbog svog neozdravljenja, uz to mu stavljaš takav nabiješ mu osjećaj krivnje i ta osoba s kakvim plodovima ode sa takve molitve i takvog susreta. Umjesto da ohrabrimo osobu, da budemo blizu, da potaknemo osobu da tu svoju patnju prinosi Bogu, što mi napravimo? Evo, to je zapravo, želim zapravo upozoriti gledatelje da ne krive uvijek. Da, ponekad ima tu nekad i naših, ali u ovakvim situacijama ja sam siguran da svaka majka, svaka osoba zapravo ono ide do kraja, da se daje do kraja. Samo svoju želju. Bog vidi samo našu želju. Ne moramo mi izmoliti 50 krunica dnevno za određenu naklonu. Bog gleda srce. Ponekad je jedan, pomozi mi, veći nego 10 krunica. Evo. Da, da. Evo, primit ćemo još jedan poziv. Samo molim naše gledatelje da stišaju TV prijamnike i kada se javljaju, da govore isključivo u slušalicu, da se možemo tečnije i bolje razumjeti. Hvala nisi Marija, tko je s nama? Varda jesi Marija, ja zovem iz Mostara. Pozdrav Mostaru. Kako je vaše cijenjeno ime? Marija. Pozdrav Marija. Evo ovako, molim vas, ja ne bi postavljala nikakva pitanja, samo bi se htjela čuti mišljenje svećenika Ivana. Dobro. Recite. Ja sam operirala 13. matericu, pa sam operirala 14. pluća. Pa sam 17. operirala mozak. I Bogu hvala, dobro se osjećam, da nije sad navala na mene Parkinsonova bolest. Uh-huh. I sad imam problema malo s nogama. Dobro, i što biste htjeli pitat velečasnog Ivana? Ništa, samo da mi da savjet, ja vjerujem u Boga, molim se Bogu, zovem svećenika redovno da me ispovijeda i pričesti jer ja ne mogu hodat. Pa bi pitala Ivan do ni ovoga veličasnog Ivana da mi kaže koji je njegov savjet. Dobro, evo, hvala gospođo Marija, pozdrav vama i Mostaru i Bosni i Hercegovini. Evo, koji bi tvoj savjet bio gospođi? Pa ja mislim da gospođa radi dobre stvari, ono, da prije svega živi sakramentalno. To je ono što nam zapravo, nama vjernicima, daje snagu. Sakramentalni život. Ali, evo, prije svega tu svoju patnju prinositi Bogu. Mi uvijek možemo patnju koju prolazimo iskoristiti za naše osobno posvećenje ili za posvećenje drugih oko nas. To čitamo u životopisima svetaca, da patnje koje su oni prolazili su prikazivali ili za obraćanje grešnika, ili za crkvu, ili za svećenike, ili za obitelj, ili pokora za grijehe i tako dalje. Mi uvijek tu patnju, kad vidimo da neko proživlja nekakvu trajnu patnju, evo, da osoba koristi tu svoju patnju za svoje osobno posvećenje. Ono što meni je super da osoba živi sakramentalno. Mislim da veće snage za podnositi takvu patnju nema veće snage od sakramenata, od živog tijela Kristovog i od svete ispovjedi. Da, i ono što si rekao, to je nekako prikazivati te patnje. Meni je to uvijek nekako zvučalo ono grozno. Šta to Bog baš hoće da ja puno patim? I kako ja zapravo to mogu prikazati? Šta znači prikazati Bogu? Da, pa evo, meni je isto tako uvijek pitanje bilo. Čak sam imao jednu averziju prije svega prema tome, jer mi nije bilo... Taj pojam patnje mi se nije uklapao u pojam Boga. Ono, bilo mi je kakav je taj naš Bog. Jer to neki poganski Bog koji se zadovoljava sa mojim patnjom, sa svojim žrtvama.
I onda sam shvatio da, da se ne radi o tome, radi se zapravo o žrtvi ljubavi. Da ako ja, recimo kad postimo, uzet ćemo nekako, to je nekako patnja koja nam je nekako svima svakodnevna. Evo, danas je petak, tako da danas smo, možda nekima je patnja da, da moraju obdržavati nemrs. Ali, evo, znači, odreći se nečega u ljubavi za dobro nečega, da to prinosimo kao svoju molitvu. Tako isto možemo uzeti tu patnju koju, koju proživljavamo. Da to što ja trenutno proživljavam, s čim se ja trenutno borim, po ljubavi prikazujem za nešto, kao molitvu. Ne znam da li znam to dobro artikulirati zapravo. Prikazivati po ljubavi. Jer ako ja nemam ljubavi u prikazivanju te patnje, onda patnja sama u sebi nema smisao. Patnja pročišćava dušu i patnja u meni treba pobuditi zapravo ljubav. Jer ja ne mogu prikazati nešto za nešto ako ja to ne činim u ljubavi. Pa nije ni Bogu onda to milo. Bogu nisu, kaže, psalmi nam o tome govore, kaže, žrtve mi se ne mile, paljenice mi se ne mile, žrtva Bogu, duh je raskan, srce raskano, Bože neće prezati, 51. psalam. Ali isto kaže, prinesi Gospodinu žrtvu zahvalnu. Gospodinu je bitno taj naš stav srca, da te male patnje koje mi prinosimo, u stavu srca po ljubavi prinosimo. Odnosno, ljubav je ključna u tome. Ljubav je ključna u toj patnji, ljubav je ključna u tom prikazanju. Kako to napraviti? Ne znam, možemo te najsitnije patnje kroz koje prolazimo, najsitnije križeve, zapravo prikazati, možemo reći, Gospodine, evo, prije svega pobuditi to na ljubav i prikazati to kao svoju molitvu, kao svoju žrtvu. Jer šta je žrtva? Žrtva je ljubav. I kad su Izraelci prinosili žrtve u Starom Zavjetu, oni su prije svega prinosili tu žrtvu da se prisjete Jahve, odnosno da se obrate Jahvi. Ne zato što je sad Bogu ta žrtva smirivala nekakav bijes ili ne znam ja što, kako su to već shvaćali pogani narodi, nego zato što su Izraelci se s tim podsjećali da su sve to primili od Gospodina i da Gospodinu to vraćaju i da je to bio Božji dar za njih, da je to bila ljubav. I oni sad u toj ljubavi, u toj zahvalnosti prikazuju to kao žrtvu Bogu. Na kraju slavljenje u biti. Tako je. I na kraju krajeva žrtva Isusa Krista nije ništa drugo nego žrtva ljubavi. Žrtva Božje ljubavi za čovjeka. Tako isto te naše žrtve koje mi prikazujemo su žrtve ljubavi. Ne patnja, ne bol. Ne prikazujemo mi bol. Evo Bože, evo ti ova bol pa da sasmiriš svoj bijes. Ne, nego ljubav. Ljubav po kojem ja uzimam nešto što je meni teško i da ja prikazujem to za nešto. To je bit. Ljubav. Svaka žrtva je zapravo smisao i ljubav. Ne žrtva kao žrtva, ne materije kao materija, nego ono raspoloženje srca na koje Bog gleda. Prorok Ezekijel upravo nas upozorava o tome. On kaže da taj zakon koji je bio upisan će sad biti upisan u srca. I da je to zapravo bit svega. Tako da bit molitve, bit žrtve, bit posta, bit bilo kakvih naših vjerskih čina mora biti ljubav. To je jedini zakon koji Isus postavio. Evo, s tim mislima ćemo napraviti još jednu glazbenu pauzu. Ostanite s nama, dragi gledatelji, i nakon ove glazbene stanke. Dragi gledatelji, dobrodošli natrag u emisiju More milosrđa. Večeras smo se dotaknuli nekoliko tema. Evo sada u ovom razdoblju emisije prije glazbene stanke smo se dotaknuli ozdravljenja i patnje. I primili smo nekoliko vaših poziva. Javljaju mi iz režije da nemamo sad više poziva, pa ćemo se posvetiti razgovoru s velečasnim Ivanom i na kraju ćemo imati molitvu. Ivane, kad smo sad i u pauzi govorili smo da u crkvi često puta govorimo određene floskule koje se podrazumijevaju. I jedna od njih je upravo to, prikaži to za žrtvu. A čini mi se da ljude to zbunjuje jer ne razumiju dovoljno smisao tih riječi. A evo, rekli smo, potrebno je prihvatiti prije svega stanje u kojem jesi. Ali zašto ga prihvaćaš? Zato što dolazi iz Božje ruke i Bog ti daje i dobro i zlo.
na neki način. Ne da je Bog zao, nego ti dopušta određenu patnju da bi se pročistio, ovo što si rekao, i onda ti iz ljubavi prema Bogu prihvaćaš to i želiš pomoći bližnjemu, pa pomozi onda tom bližnjemu kroz moju patnju i ublaži njegovu patnju. Zašto Isus naglašavao, pa ja bih rekao, tu ljubav prema bližnjemu? I zašto je to, u čemu je novina toga u odnosu na Stari Zavjet? Mislim da je to većini možda i poznato. U Starom Zavjetu imamo onaj oko za oko, zub za zub, ali Isus postavlja novi zakon, a taj zakon je ona potpuna ljubav. Ne ona pravedna ljubav na koju je možda Izrael naviko, nego onaj agape, odnosno bezuvjetna ljubav. Znamo, ono, imamo one tri vrste ljubavi u grčkoj kulturi, a upravo ta savršena ljubav je agape. Ona ljubav koja se daje bezuvjetno, a da ništa za uzvrat ne traži. I upravo takvu ljubav nam je Isus pokazao na križu. Evo, mi smo u pauzi dok smo razgovarali, dok smo pričali o toj patnji i prihvaćanju te patnje, primjer male Terezije, isto upravo po toj ljubavi prema bližnjemu. Ona piše u svome dnevniku Povijest jedne duše kako joj je jedna sestra posebno išla na živce. I meni je to bilo posebno zanimljivo, zato što ja mislim da nema osobe da ti neko ne ide na živce. I ona kaže da je ta sestra nije išla na živce zbog ničeg posebnog, ali jednostavno nije ju mogla nekako prihvatiti. I ona je odlučila s ničim ne pokazati to svojoj sestri, njezino unutarnje stanje, nego upravo davati toj sestri onu ljubav koju Krist traži od nas, a to je ona potpuna sebedarna ljubav. Mislim, mi kad pogledamo općenito taj smisao ljubavi prema svakom bližnjem, prema svakoj osobi, bezuvjetnu ljubav, da ne očekujemo ništa za uzvrat, mi zapravo sebi činimo dobro. Jer kad bismo svi živjeli u takvoj jednoj sebedarnoj ljubavi, zapravo bi cijeli svijet počeo normalno funkcionirati. Jer ne bi imali bez veze nekakve razmirice, ratove, ubijanja, krađe, sebičnosti. Samo kad bi počeli živjeti zapravo to evanđelje. Takva ljubav pridonosi cijelom društvu, cijeloj zajednici. Nije to nešto što je sad kršćanstvo da mi moramo sad ispuniti, jer to je Isus rekao, to je nekakav zakon i sad se to mora obdržavati bez svog smisla. To ima prije svega smisla suobličavati se Božjem srcu, jer je takav Bog. Druga stvar je za normalno funkcioniranje cijele zajednice. Jer ja, ako evo sad da je nas tu pet, da samo nas pet funkcioniramo na takav način, da imamo potpunu sebedarnu ljubav prema drugome, da svet bi izvrsno funkcionirali. Ne bi bilo među nama ni ljubomore, ni ovog, ni onog. Normalno da će se to u čovjekovom srcu pojaviti. I ljubomora, i zavist, i ljutnja, i srdžba, i neprašanje. Sve je to normalno. Ali mi kao kršćani znamo da mi ne moramo djelovati po onome što se meni pojavljuje u srcu. Ja ne moram djelovati prema bilo kakvom svom emocionalnom stanju. Ne moram djelovati prema onome što znam da nije dobro. Ja mogu birati razumom da ja odlučujem ljubiti. Iako možda to u tom trenutku ne osjećam. Jer ono što je bitno, mi smo tu ljubav toliko danas izlizali. I puna nam je usta, su nam usta ljubavi, a da to uopće nema veze s ljubavom. Ljubav prije svega uopće nije emocija i nema veze s emocijom. Ljubav je prije svega odluka. Da ja ne moram osjetiti u tom trenutku da ja tu osobu ne znam kako preferiram. Ali ja mogu odlučiti tu osobu ljubiti. A šta znači ljubiti? Prije svega prihvatiti da ta osoba postoji. Da ta osoba ima svoje emocije, da ima ljude koji ju vole, da ima svoje srce, da ima svoje osjećaje, da ima svoje rane, da ima svoj život. I da ja prihvaćam tu osobu kao takvu. Da li ja s tom osobom moram biti najbolji prijatelj? Ne moram. Ali ja tu osobu mogu ljubiti i gledati kroz Božje oči. Isus je umro i za tu osobu. Svako od nas voli o sebi razmišljati. Isus je umro za mene, Isus je milosrdan, Isus mi prašta. I to je stvarno istina. Ali Isus je milosrdan, Isus ljubi i voli do kraja, do križa i tu osobu. Mi zapravo s tom potpunom sebedarnom ljubavlju, zapravo cijelo naše društvo
posvećujemo. Ne samo sebe, zato što smo mi sad sveti i sad mi ispunjamo nešto što je Bog rekao. Ono... Da, i želim nastavno na to da ipak dotaknemo se te jedne teme crkvenosti i spomenuo si da si sam osjetio to iskustvo, da si pozvan zapravo biti taj zaručnik Božji, odnosno da je tvoja duša to i da si pozvan to nekako prihvatiti i živjeti. I s druge strane, mene sad zanima ono što si mi bio spomenuo i prije emisije, tko je zapravo crkva i kako mi danas možemo povećati taj značaj, ajmo reći, svakog čovjeka koji je dio crkve i da ga ne ograničimo samo na kler i posvećene osobe. Pa onako to je, ja ću prvo odgovoriti jednom floskulom. A to je, crkva smo svi mi. Da. Ali... Zaista, crkva je svaka krštena, krštena duša koja je samim svojim krštenjem primljena u crkvu. Mislim da je u našem društvu još uvijek prisutan jedan klerikalni mentalitet, da crkvu prije svega čine papa, biskupi, Vatikan, svećenici, Bogu posvećene osobe i da su oni nekako vrijedniji od drugih ljudi, što zapravo uopće nije istina. Htio bih se baš dotaknuti drugog Vatikanskog koncila, neće biti dosadno. Drugi Vatikanski koncil stavlja jednu riječ komunio, zajedništvo. Zašto se danas crkve grade u tom polukružnom obliku, kružnom obliku, zato što smo mi svi okupljeni zajedno oko Krista. Oltar predstavlja Krista oko kojeg smo svi mi okupljeni. I to je zapravo bit da svako u crkvi ima svoje mjesto. Svećenik po sakramentu svetog reda je predsjedatelj slavlja, ali svećenik isto tako na euharistijskom slavlju kaže: molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Što znači da ne prinosi samo svećenik tu žrtvu, nego svećenik kao predsjedatelj slavlja, ali i narod. I to je zapravo vrlo bitno da mi kroz liturgiju upravo vidimo bitnost svake osobe unutar crkve. Jer mi konstantno tijekom svete mise imamo dijalog svećenika sa pukom, puk sa svećenikom. Konstantno imamo dijalog. Onda trenutak svećenik koji u ime zajednice prinosi tu žrtvu. Ali svaka osoba ima svoje mjesto u crkvi. Isto tako, ne znam, kad govoriš nešto protiv crkve, pa ti govoriš zapravo nešto protiv sebe. Da. Onda budi malo ipak specificiraj to. Onda reci svećenici ili hijerarhija ili kler ili ovo ili ono ako imaš već konkretno. Uvijek ono crkva, to su oni tamo. Da, crkva je Vatikan. Ono. Tako je meni ono godinama mi je bilo kad mi neko kaže crkva, prvo što mi padne slika Vatikana na pamet i biskupa i ne znam. Ne, crkva sam prije svega ja. Crkva je prije svega duhovna stvarnost. A onda sve ostalo. Zato imamo onaj to, ono, učimo još u osnovnoj školi, ali često to zaboravimo. Crkva je sa veliki C zapravo zajednica. S malim C predstavlja nešto drugo. Crkva je svako od nas. Ja sam crkva po svom sakramentu krštenja. Ti, svako od ovih slušatelja. Mi smo crkva. Mi činimo zapravo. I svako od nas ima svoje mjesto u crkvi i ima svoje bitno mjesto u crkvi. Zato je dobro, evo, Papa Franjo pokrenuo je sinodu. I upravo je to ono što sinodalnost jest, a to je da svako zna da ima svoje mjesto u crkvi. Ne samo da ga ima, nego da je to mjesto bitno i da je važno. I da nije nevažna ona zadnja bakica koja sjedi možda u zadnjoj klupi i moli krunicu. Ona nije nevažna. Njezino mjesto u crkvi je važno. I ona u svoj toj mozaiku crkve, koja je zaručnica Kristova, čini tu crkvu potpuno. To je ono što je bitno da mi, vjernici, svako od nas svača. Ma ne sad samo ja kao svećenik sa sakramentom svetog reda, nego svako od nas, prije svega koji je kršten, da mi činimo crkvu i da koliko ja živim svetije i koliko ja želim vidjeti promjenu u toj crkvi, da ja sa svojim osobnim životom postavim ta promjena. Što možemo učiniti mi laici, odnosno vi klerici, da nekako dobijemo taj osjećaj komunija, zajedništva o kojem si govorio? Pa ja bih rekao možda da prije svega bi krenuo od nas, od mene kao svećenika, da puno ovisi, i to često vjernici znaju reći, da puno ovisi o tome kakav svećenik stav
ima prema svoje zanici koji je poslan. Jer Papa Franjo kaže jednu dobru stvar, da pastir mora mirisat na svoje ovce. Ako ja kao svećenik dođem u svoju zajednicu i izdižem se iznad te zajednice i postavljam se kao samo kao autoritet te zajednice koju drugi moraju slijepo obdržavati moja luda pravila, a nisam dio te zajednice, odnosno nisam u toj zajednici, nisam među tom zajednicom, prije svega mislim da to ljudima, evo ja gledam, ja sam živio kao laik do 5. godine faksa i znam koliko je meni kao mladom čovjeku, kao laiku bilo to bitno da li svećenik će doći na oltar, pročitati propovjed na brzinu s onim glasom i ono mi je bilo slabo, a kad bi vidio, ne znam, svećenika koji bi bio sa svojom zajednicom i da ti vidiš da on uistinu je pastir, mislim da prije svega kreće od toga. Ali onda kreće i sa otvorenošću vjernika za svoju župnu zajednicu. Odnosno, puno će ljudi doći i može iskritizirati stvari koje nisu dobre kod njegovog župnika, u njegovoj župi itd. Ali, na primjer, kad se treba odazvati na nešto, kad treba nešto učiniti, svi će primijetiti da nešto nije dobro, ali niko se neće odazvati učiniti nešto. Mi prije svega moramo vidjeti da župa je prvo mjesto življenja moga kršćanstva. Župa predstavlja zapravo tu crkvu. I da je to prvo mjesto, moje obiteljsko mjesto u kojem ja trebam djelovati. I gdje ja trebam ići, gdje se trebam izgrađivati. Ne možemo bježati na druge župe, ne možemo bježati samo po duhovnim obnovama, živjeti od susreta do susreta. Župa je mjesto mog posvećenja i župa upravo jest mjesto mog življenja kršćanstva. To je prvo mjesto gdje se ja dajem za crkvu. I gdje ja zapravo sa svojim inicijativom mogu puno napraviti u svojoj župnoj zajednici. Tako je, eto, krenuti od župe i onda zapravo posješćivati od te obiteljske, da tako kažem, jezgre na sveopću crkvu, da je sve to isto naša obitelj, da smo svi dio toga. Došli smo pred kraj emisije, sada slijedi molitva. Eto, zamolit ću te da se pomoliš za nas, za naše gledatelje i za ovoga, evo, ja bih rekao čak i širenje tog duha crkvenosti i zajedništva među nama vjernicima. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, zahvaljujemo ti na daru vjere. Zahvaljujemo ti, Gospodine, što si nam dao vjerovati u tvoje srce, koje je srce milosrdno, koje je srce koje oprašta, koje je srce koje ljubi, koje srce koje podiže. Hvati, Gospodine, što si dao sebe samoga za nas. I da sam jedini na svijetu, Gospodine, ti bi ponovno prošao kroz svu patnju koju si prošao. Zato što me želiš uvesti u zajedništvo sa sobom. Hvala ti, Isuse. Gospodine, hvala ti što si nam dao sakramente, hvala ti na sakramentu krštenja, kada sam postao tvoje ljubljeno dijete, kada si me uveo u crkvu, u svoju zaručnicu. I hvala ti što je moje mjesto u tvojoj zaručnici, u tvojoj crkvi važno. Hvala ti što je moje mjesto u crkvi važno. Što je moje mjesto u crkvi, Gospodine, posebno. I što ga ne može nitko zamijeniti. Hvala ti što je crkva moja majka. Gospodine, blagoslovi, Gospodine, svaku osobu koja pred malim ekranima sudjeluje u ovoj emisiji. Oživi, Gospodine, crkvenost u svima nama. Da sebe gledamo kao crkvu. Da budemo svjesni da smo primili Tvojega Svetoga Duha i da naše poslanje, svačije poslanje, jest ići i navješati evanđelje, prije svega svojim životom, svojom ljubavlju, svojim praštanjem, svojim izlaženjem iz svojih okvira, svojim spuštanjem prema malenima, prema odbačenima, prema onima koji su na rubu. Gospodine, daj nam svoju utjehu,
utješi nas tamo gdje smo usamljeni, gdje smo odbačeni. Utješi nas, Gospodine. Gospodine, Ti si nam jedini dovoljan. Daj da uistinu možemo spoznati šta to znači. Krist mi je dovoljan, ali Krist mi je dovoljan i u drugima. Pa daj, Gospodine, da mi možemo biti Krist drugome. Da drugi u nama mogu prepoznati Tebe, našim dobrim djelima, našom ljubavlju. Blagoslovi nas, Gospodine, svojim duhom. Blagoslovi nas svojom jakošću. Blagoslovi nas svojim mirom. Da nam, Gospodine, milost da možemo oprostiti drugima. Oni koji su možda zarobljeni, Gospodine, nepraštanjem, da mogu oprostiti drugome. Da mogu gledati u Tvoje srce, slobodna srca. Ti nas, Gospodine, nisi stvorio kao robove, nego kao sinove i kćeri Božje. Slobodne, otkupljene, spašene, preporođene. Daj, Gospodine, da možemo biti onda slobodni u Tebi. Daj nam, Gospodine, svoje milosrđe. Da možemo prihvatiti da nam je oprošteno. Da ne nosimo krivnju u svom srcu. Nego da znamo da si Ti milosrdni Bog koji oprašta. Milosrdni Otac. Otac koji otpušta grijeh, a ne sjeća ga se. Hvala Ti, Gospodine, što se Tebi ne moramo dokazivati. Što Ti ne moramo dokazivati svoju ljubav, svoju vjernost. Hvala Ti što Ti vidiš puno dublje. I hvala Ti, Gospodine, što nas Ti ljubiš baš ovakve kakvi jesmo. Daj nam milost da možemo prihvatiti sebe do kraja u Tvojim očima. Da se možemo gledati kroz Tvoje oči. Ti nas ljubiš, Tebi smo savršeni. Daj nam, Gospodine, duha istine, da možemo vidjeti svoje srce onako kako ga Ti vidiš. Daj da se ne bojimo svojih praznina, da se ne bojimo svojih tama, nego da s Tobom, koji si svjetlo svijeta, dođemo upravo u naše praznine i tame, da one postanu punina i svjetlo. Hvala Ti, Gospodine, na daru našeg života. Hvala Ti što Ti želiš da budemo. Hvala Ti što si Ti prije svih mislio na nas i što imaš plan s nama i što Ti je naše mjesto u našoj crkvi i u našem gradu, u našem životu važno. A to je ljubav. Naše poslanje je ljubav. Hvala Ti, Gospodine. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bješe na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ja molim Te još za Tvoj mladomistički blagoslov. I polaganjem mojih mladomisničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, hvala Ti, Ivane, na ovoj lijepoj emisiji uistinu i prekrasnom blagoslovu kojeg smo primili. A vi, dragi gledatelji, ostanite sada u drugom dijelu emisije gdje možete posvetiti svoju dušu pred presvetim oltarskim sakramentom i moliti se Gospodinu za blagoslov, za predanje i možda za jednu određenu žrtvu iz ljubavi o kojoj smo naučili kako se ona čini upravo u ovoj emisiji. Hvala lijepo na pozornosti i doviđenja.